Ok, dobro večer svima. Danas imamo jednu vrlo posebnog gosta, vrlo zanimljivog gosta, vrlo poučnog gosta koji će nam pričati o jednoj jako lijepoj, jako bitnoj tematici, jednom jako lijepom modelu za razumijevanje naših umova kojih ima više od jednog. A upravo to ćete saznati u ovom zanimljivom razgovoru, tako da evo vjerujem da će vam nakon ove naše opuštajuće čakulice biti neke stvari jasnije, ali isto tako i puno pitanja će vam se otvoriti, ali upravo zato jesmo tu da vas kroz taj neki put provedemo i postavimo na prave tračnice. Dobro večer, Erik, i hvala ti što si izdvojio vrijeme za ovaj intervju. Dobro večer tebi, Dalibor, hvala da si me pozvao na intervju. Da. Super, ajmo odmah u glavu, što bi rekli, da ne gubimo vrijeme. Da. Reci nam malo ukratko svoju pozadinu, o sebi malo da se upoznaju. Gledate. Da, ja sam uglavnom, tako me zanimalo me od malih nogu kompjuter i ta neka umjetna inteligencija. Zbog toga sam kasnije otišao i studirati u Ljubljanu, gdje sam diplomirao. Međutim, i zaposlio sam se, nastavio sam tu neku programersku karijeru koja se poslije produbila u karijeru vođe projekata i šefa odjela za razvoj programskih rješenja. Međutim, u cijeloj toj karijeri moram priznati da sam bio samo nekako djelomično ispunjen. Ne? I polako sam s vremenom počeo gubiti motiv za učenje novih stvari, a što je kod tom području nužno da se svakodnevno ili barem mjesečno da se jako dobro moraš ažurirati, da tako kažem, ne sebe, ne samo svoj kompjuter. I nekako nisam mogao više pratiti to. I istraživao sam, postavio sam si pitanje, ok, tu se osjećam neispunjenim, šta to mene interesira? I kao mnogi, kao u jednoj pjesmi šta kažu, poznajem mnoge koji imaju 40 godina još uvijek nemaju pojma šta bi radili sa sobom, ne, tako je bilo i kod mene. I ja sam istraživao, uvijek mi zanimala i duhovnost i religije, meditirao sam, gledao sunce, nisam jeo, ne jedem meso već dugo vremena, marim 20 godina, tako od oka, možda i više. Dakle, non-stop me to nešto zanimalo, uvijek je tu bio neki iskorak, neki korak bliže, ali nikad, uvijek je nešto nedostajalo, ne. Sve dok trenutka nisam naletio na knjigu Psi, slovenskog autora, dakle upravo nekako me put naveo u tu Sloveniju, ja sam mislio da je zbog studija, da istražujem umjetnu inteligenciju, međutim naletio sam zaista na remek dijelo jedno, kojeg sam recimo od tada pa do danas pročitao 18 puta, dakle reč je u knjizi koja ima 777 stranica, napisana je kao roman koji dakle svako može čitati. I ta igrom slučaja, ta knjiga došla meni u ruke, košta 77 eura, što tada ja sigurno ne bi platio za jednu knjigu. Nisam tada, ni pogotovo kad ne znaš koliko je vrijedna, da, no kada je pročitaš 18 puta, ta cijena se spusti nekako ako gledaš, podijeli sa brojem čitanjem, ne? Dođeš što je jako jeftina knjiga. I u biti čitaš, ti je čitaš što više tako da ti bude manje žao koliko si platio. Da, upravo tako, ne. Motivator za čitanje. Da, ne? Da. I glavno, ja sam prvi put sam je pročitao i sam rekao, ok, evo sad tu sam dobio jedan novi pogled u ljudski um, u psihologiju, u ljudsku psihologiju, upravo je što je napisano kao roman, dakle, jako se to lagano čita, ne. Priče su fantastično sastavljene, ispreplećene, ispreplitane, isprepletene i nevjerojatno kreativna, tu kreativnost koju je autor unio je baš saznaš sa svakim čitanjem, vidiš tu dubinu i kako je to sve povezano, koje su unutra, ne znam, sve trikovi i tajne i misterije unutra otkrivene na način koje je sve to pisano. I tada sam polako i kontaktirao autora. Bio sam ugodno iznenađen kada mi je on uzvratio porukom, ne? I počeli smo tako mailom komunicirati. On nije htio da se sazna njegovo ime, dakle htio da ostane anoniman. Ja sam to također poštovao, nisam ga ni pitao nikad za njegovo ime. I
Tako je nekako krenula ta naša rasprava. Ja sam zaista vidio da knjiga mi nudi puno više nego sve ostalo što sam pročitao, ali još tada još nisam bio svjestan koliko je to duboko. Nekako sam pročitao knjigu i drugi put. To je bio prvi put u životu da neku takvu knjigu čitam više od jedan put. I mislio sam, ok, sad ja znam barem 90% koliko zna autor, ne? No, išao sam je čitati treći put. Tada sam vidio da možda nije baš 90%, možda 80%. I na sreću autor je otvorio društvenu mrežu na Facebooku, zbog toga sam ja otvorio račun na Facebooku, ne počeo komunicirati s njim, gdje sam ubrzo vidio da nije baš ni tih 80, da je već manje i manje. Ne? I još me da točka na ime on upozorio da sam ja knjigu jako površno čitao i da mi savjetuju da je pročitam četvrti put. Naravno da je malo, moj ego je tada malo skočio, šta ćeš ti meni govoriti, ne? Ja sam dovoljno pametan, lijevo i desno, no ajde, na sreću moju, nisam baš ustrajao u tom svojoj, u toj pameti, ne? Nego sam odlučio, ajde da ga poslušam i tada sam zaista spoznao koliko je ta knjiga vrijedna, neka vrata, kada su mi se otvorila vrata, pronalazio sam tekstove koje sam mislio da ih prvi put čitam, tu me je šokiralo da koliko je knjiga duboka. Nisam mogao vjerovati da sam stvarno mislio kao da mi neku metnuo stranice. Toliko me fascinirano da ja to prije oči nisam vidio, takve tekstove, kao da sam ja ne znam na koji način sve to čitao. Ne? I tada sam zaista spoznao to nevjerojatno ključna knjiga za razvoj društva, pošto ja sam bio jako razočaran kamo ide ovaj svijet, sve mi je bilo na glavačke. Ja sam se sam često pitao kog raga ja radim na ovom svijetu, šta je tu moja uloga. Vjerojatno sam se nekako pogrešno odlučio i za državu, i za roditelje, i vrijeme, i mjesto, dakle sve krivo. I poslije upravo kroz tu knjigu i razgovore sa autorom i debate na društvenim mrežama, na društvenoj mreži u vezi koja je povezana s tom knjigom, sam shvatio šta je pozadina svega i onda polako i polako sam zaista vidio i to neko svoje poslanstvo i smisao tako. Tako da nekako je to osjetio i autor i onda mi je ponudio suradnju da radim prezentaciju knjige u Hrvatskoj. Ne? I ja sam tada započeo suradnju 2013. Međutim, tada se već znalo da je autor već dosta bolestan. On je to objavio na društvenim mrežama, da ima rak, što je svih nas šokiralo, jer u toj knjizi su i takve stvari opisane. Međutim, mene to nije zaustavilo u suradnji s njim da krenem i ta suradnja trajala sve do njegove smrti, negdje do početkom 2015. I tada sam se ja odlučio da ne mogu ja sad stati s ovime, to je prevažna stvar. Model koji je opisan u toj knjizi je nudi toliko objašnjenja za fenomene uma koji su ostali u vrhu psihologije neobjašnjenje. Govorim dakle o ljubavi, o fenomenima zaljubljenosti, šta je zapravo to sreća. Čak odlazi tako daleko da govorimo i o smislu života, da je konkretne odgovore šta je smislu života. Možemo isto otvoriti temu o telepatiji i stvarno, kasnije sam proučavao i neuroznanost i vidio da jako nudi, čak na području i neuroznanosti nudi odgovore upravo to što je zapisano u knjizi Psine. A o koju bi ti tematiku svrstao knjigu? Da, knjigu je zaista teško u bilo kakvu tematiku svrstati. Na prvi pogled, mnogi smatraju da je riječ o nekoj duhovnoj knjizi, dakle neka ezoterija. Međutim, vidimo da je to, koliko sam je već toliko proučavao, i još kroz svoje znanje i proučavanje psihologije i neuroznanosti, ja bih rekao da je to visoka znanost. Dakle, otkriva nam tajne našega uma, koje možemo primijeniti ne samo na ljudima, nego na cjelokupnom društvu, nam tumači, znači sa istim modelom tumači i funkcioniranje uma, ali i cijelog društva. Samim time možemo bilo koja živa bića bolje razumjeti, jer su te stvari, taj um je išao kroz neku evoluciju, ne? I ta živa bića također su prošla kroz tu neku evoluciju razvoja svog uma i tu nam pomaže da i životinje i čak i bakterije, recimo, puno bolje razumijemo. Ali opet je sve pisano na jedan jednostavan način. Autor je
tada kada mu je pala na pamet ideja koju je dobio kroz san, snove možemo naravno puno bolje razumjeti, podsvijest, svijest, sve te stvari, kako mu je došla ideja kroz san, on je prije toga htio stručnu knjigu napisati više kao područja psihologije, međutim, onda se odlučio za roman jer je znao da na taj način će biti knjiga dostupna svima. I kasnije ću isto reći što je bilo, šta tu knjigu izdvaja po stilu, kako je napisana, šta je izdvaja, zašto ona ima takvu veliku moć da djeluje na nas. To ću malo kasnije kada malo napravim uvod u taj model kojeg je otkrio autor knjige. Ne? A reci mi, da li su psiholozi, psihijatri čuli za knjigu tu, da li su je usvrstili u svoje prakse možda? Mislim da otpor je dosta velik, koliko sam čuo. Na sreću meni je uspjelo sa par znanstvenika pobuditi im interes za knjigu. Tu moram posebno pohvaliti Darka Lončarića, znači on je doktor znanosti i profesor na Učiteljskom faksu u Rijeci, koji je jako brzo prepoznao, on je bio na jednoj mojoj prezentaciji, prepoznao je knjigu Psi kao nevjerojatno vrijednu, tada je na predavanju sam rekao da ovo nešto, da ovaj model je savršen, tako možda više u šali je rekao da je danas više naučio na mojoj prezentaciji nego na kongresima psihologije. Također me puno o njemu govori to što me pozvao da ja održim predavanje na njegovom fakultetu, njegovim studentima. Znači, ja mislim, pošto nisam iz te struke, malo tko koji bi bio neki doktor znanosti, profesor, pozvao nekoga koji čak nije ni iz struke da drži predavanje na tu temu. Mislim, to je jako velika stvar. Uspio sam sa Davorom Pavunom, sam također govorio o toj knjizi i modelu psi. U dva navrata smo se našli. Isto je bio je dosta zainteresiran, ali nije ta suradnja dalje od toga otišla, ne? Osim toga i sa Darkom Lončarićem još jednom logopedicom smo i objavili jedan znanstveni plakat baš iz tema koje su spomenute u knjizi, pa ću kasnije možda malo isto tu malo detaljnije kazati o tome. Tako da, koliko ja znam, danas sam više manje ostaja jedini, čini mi se, koji baš tako djelujem javno i govorim baš dosta aktivno, gdje nekako nastojim i primjenjivati u praksi to što je zapisano u knjizi, pomagati ljudima, govoriti o tome, gostovati u različitim emisijama, pa tako gostovao sam i na Rubu znanosti. Naslov te emisije bio Model Ray, pa si ljudi mogu i naravno i to pogledati. Ne? E, to ste baš htio da pitate na Rubu znanosti, super, kod Mišaka. Da. A šta onda misliš da možda uopće u ostatku svijeta i Europe nema nigdje nikog da prakticira ova učenja? Pa spomenut je bio isto jedan njemački psiholog koji kasnije mislim da ipak nije u praksu dalje vodio to. Ja nemam njegov kontakt, tako da nisam provjerio. U Sloveniji je spomenut da je pohvalio knjigu, mislim da je bio profesor sa katedre za neurologiju Erik Tetičković, ako se ne varam. Novak Đoković je pohvalio knjigu, pošto naravno knjiga kad govorimo o umu, automatski govorimo i o mentalnim treninzima i psihološkoj pripravljenosti, spremnosti za sport. Naravno, to su najveće izazovi, ne? I tu je zaista rekao sam da je to najbolja knjiga o psihologu koju on nikada pročitao. Tako da mislim da to puno govori o samoj knjizi. Mislim da je Luka Modrić je u Sportskim novostima izjavio da proučava knjigu Psi. Tu se već vidi kako širok spektar ljudi pokazuje interes. Od neuroznanstvenika, od psihologa, sportaša i tako redom dalje. Ne? Molim? A šta je to toliko revolucionarno donijela ta knjiga? Po čemu se ona toliko drastično razlikuje od svih drugih knjiga? Da, upravo, znači dvije stvari ja mislim da su tu ključne. Znači, knjiga Psi nam pokazuje Ray model. Ray model je zapravo model koji opisuje kako funkcionira naš um, kao spoj tri autonomna razuma, koje je autor nazvao racio, emocio, instinkt. I iz početnih slova R, E, I,
je dobio i model svoje ime. Ne? Model kaže, znači imamo neke tri temeljne pretpostavke, hipoteze na kojima se on temelji. Prva bi bila da su dakle ta tri autonomna razuma, racio, emociju, instinkt, od kojih je samo racio tvori svjesne misli. Dakle, on je jedini koji razmišlja, koji tvori u našem umu svjesne misli. Njegov način, jako detaljno su opisani u REM modelu kako funkcioniraju ti razumi. Pa ću ja ukratko malo to reći, puno detaljnije to naravno u knjizi. Dakle, racio bi bio razum koji razmišlja linearno, razmišlja putem slova i brojki, kojih spaja u riječi i rečenice. To mu omogućava ujedno to linearno procesiranje, znači linearno obrađivanje podataka koje dolaze izvana. Mu omogućava i da vremenski, da razumije vrijeme kao linearno komponentu. Ujedno, na temelju toga, može povezivati uzrok i posljedice. Dakle, to je temelj logičnog razmišljanja, kad mi shvaćamo što je uzrok, što je posljedica. I šta bi još tu dodao? Znači, njegova uloga u našem tijelu su i svjesni pokreti. Cjelokupna svjesna percepcija je, dakle, njegova domena, njegovo procesiranje. A dok druga dva razuma, emociju i instinkt, oni ne tvore. Svjesne misli i do sada u psihologiji se koristila riječ za procesiranje druga dva razuma na podsvijest. Dok i ono što radi i racio smatramo svjesne. Vidimo da već sada tu će nam nuditi puno bolje rješenje REM model jer detaljnije ulazi u to područje podsvijesti. Dakle, drugi razum, emocijo, on se nalazi u desnoj strani moždane kore, dok se racio nalazi u lijevoj strani moždane kore. I tu nam već daje podlogu da mi možemo i u neuroznanosti proučavati REM model. Ne? Znači, ako se povrijedi određen dio mozga, mi možemo vidjeti da li je istina da se taj skup funkcionalnosti izgubio koji predviđa REM model. Dakle, emocija je razum koji za razliku od racija razmišlja istovremeno, paralelno. Znači, on može više stvari obrađivati istovremeno. Njegov način razmišljanja je, kažemo, opisno da je putem slika. Dakle, on razmišlja u slikama, znači tvori to neku našu vizualnu sposobnost razmišljanja. Međutim, svu ovu svjesnu percepciju koju mi imamo, pa čak i slike, to je još uvijek samo interpretacija racijeva, interpretacija kako emociju razmišlja. Slike koje mi vidimo svjesno, to je racija. Tu se često ljudi malo izgube u REM modelu kada im nije jasno jer misle ja vidim slike, dakle to je moja emocija razmišlja. Ne, to su interpretacije, racijeve interpretacije što razmišlja emociju i instinkt. Ne? Dakle, on zaista emociju tvori vizualnu predodžbu svijeta koju kasnije osvještava raciju. Znači on daje temelje. Ako naša emociju ne bi funkcionirao, mi ne bi imali ni svjesnu percepciju svijeta. Ne? Dakle, ujednom emocijo tvori i emocije. Njegove emocije su dakle bijes koja se događa u onom trenutku kada on ima jednu sliku koju želi ostvariti i ima sliku koja je trenutna. I ako njemu ne uspije ostvariti tu sliku koju on želi, tada on to pokazuje kroz bijes. A taj bijes tek kasnije mi osvještavamo sa racijom, a možemo ga primijetiti i kod sebe, kroz drhtanje tijela, da nam, recimo, nekako se mijenjamo u fizičkom smislu, ne? Da promijenimo napetost u mišićima i te neke druge vanjske oznake. Ne? Zbog toga što emocija upravlja i našom motorikom. I tu vidimo da je nužno da emociju mora paralelno procesirati, jer kad se mi pokrećemo, mi to koristimo brdo mišića, a dokaz da ne možemo svjesno kontrolirati sve te mišiće, upravo što mi nikad svjesno ne upravljamo sa svim tim mišićima. Mi samo dajemo naredbu, pomakne lijevu ruku i mi ćemo lijevu ruku. Ne možemo sve te mišiće mi svjesno istovremeno pokretati. To radi emocija, ne? Emocija je i razum koji upravlja našom spolnosti, dakle i od seksualne želje
pa i do svega nečega takvog što nam se sviđa. Njegova uloga bi bila da usavršavanje samog sebe, da težimo. To mu je neki, njegov glavni motivator bi bio takmičarski duh, zdravi takmičarski duh, u smislu, aha, vidimo neko je bolji od nas i mi sad želimo biti bolji od ovoga, ali s namjerom da sebe usavršimo. Dakle, ona mi je samo motivator da sebe usavršavamo. Međutim, u treća, to vidjet ćemo kasnije, gdje ću ja malo detaljnije govoriti još u trećoj točki, gdje ću pisati još jednu novitet koju nosi Ray model, pa ću malo detaljnije o tom području. Sad ću ići redom. Dakle, šta koji razum radi. I recimo da on emociju, znači teži tom nekom samousavršavanju, traženje bolje verzije sebe i teži tomu da se mi usavršimo. A treći razum, instinkt, on je smješten u centru koji se zove amigdala, znači najviše više u središtu mozga, ne? I to je najstariji razum, znači evolucijski je nastao kao prvi razum u živim bićima, dakle imaju ga i najjednostavnije živa bića, recimo možemo nekako to prepoznati već u bakterijama, takav način razmišljanja, i ali naravno u mozgu ga ima čovjek i drugi, recimo, druge životinje sve koje imaju mozak. Ne? Instinkt je također obrađuje paralelno i on u našom tijelu ima funkciju da upravlja vitalnim organima, vitalnim funkcijama, znači disanjem, radom srca, unosim, unutrašnjim organima, metabolizmom, imunosnim sustavom. Dakle, u REM modelu jasno je dajem do znanja da naš imunosni sustav nije neka slučajna tvorevina, je strašno inteligentna, sakuplja, znači, sva ta iskustva od prvih živih bića i to je naravno omogućila i razvoj i preboljevanje i sve takve situacije što su u funkciji imunosnog sustava. Ne? I nekako temelj njegovog razmišljanja bi bio kroz osjećaje koje su povezane s opasnošću, odnosno sa sigurnošću. Dakle, on, njegovo funkcioniranje, odnosno razmišljanje, osještavamo sa racijom kao strah ili osjećaj sigurnosti. Dakle, on nas želi, njegova funkcija bi bila izbjeći neugodne situacije koje je on doživio već po svaku cijenu. To bi bila nekako funkcija instinkta. Ne? I dakle, sva tri razuma su autonomna, svako ima svoju predodžbu svijeta oko nas, ima svoju predodžbu o nama samima, svako ima svoje način razmišljanja i sposobnost odlučivanja. To je ono što je sad bitno. Ne? Jer nećemo baš sresti nekim literaturama da naša podsvijest nešto odlučuje, iako na konkretnim primjerima vidimo da očito je tako. Kad govorimo mi o nekoj ovisnosti, mi svjesno znamo da je ta ovisnost loša za nas, ali kad dođe trenutak ne možemo se oduprijeti. Zato je ovisnost. Znači, tu vidimo po REM modelu gotovo sve ovisnosti tvori emociju, a sa druge strane, kad govorimo o fobijama, znači opet vidimo to su znači iracionalni strahovi i koji nisu racionalno opravdani. Dakle, vidimo, opet mi racionalno shvaćamo da recimo ako smo klaustrofobični, nakon nas je strah zatvorenih prostora, da tu nije ništa opasno, međutim strah se rađa. I tu vidimo, aha, da je opet taj neki instinkt, taj neki razum je jači. Znači, prevlada te racija. I to je sad, dolazimo do druge hipoteze, REM modela koja tvrdi da svako od nas ima tri razuma. Racio je inače razum koji nas odvaja od ostalih živih bića, jer je samo kod čovjeka, samo čovjek ima visoko razvijen racija. Međutim, kroz period odrastanja, ti razumi formiraju hijerarhiju. I jednom formirana hijerarhija se naziva karakter. A to dolazi od toga što hijerarhija razuma označava karakteristični način razmišljanja.
I u REI modelu poznajemo 13 različitih hijerarhija razuma, a hijerarhija zapravo znači koji razum mi pretežno, kojim razumom mi pretežno razmišljamo i koji razum ima zapravo moć da utiša druga dva razuma, ovisno o hijerarhiji, odnosno pošto postoje dakle hijerarhije sa jednim dominantnim razumom, takvih imamo 6, postoje 3 hijerarhije koje imaju 2 dominantna razuma i onda to ih je, znači imamo, rekao sam, dakle imamo 6 gdje su razumi različito raspoređeni, jedan je dominantan, jedan je na drugom mjestu, jedan je na trećem mjestu, dakle takvih ima 6, imamo 3 gdje su po 2 dominantna i imamo 3 hijerarhije gdje je samo jedan dominantan, a druga dva su jednako podređena. Možda bi možemo to pokazati na slici, da vidim da li ovdje ima mogućnost. Evo ja ću to sad pokušati pronaći negdje, pa da možda da ljudi lakše to vide i da razumiju. Samo trenutak. Evo, našao sam, samo sad ću ja to podijeliti ekran. Aha. Samo izgleda da neću moći, pošto si mi onemogućio šeranje screena. Sad ne znam da li mi možeš to onda omogućiti. Šta, da? A, ne znam. Dobro, ako ne budu... Čekaj. Je sad? Evo, probat ću. Mm-hmm. Aha, evo, super. Evo ga, se vidi sada ovo što želim sada reći. Dakle, ovdje u prvom redu, prije svega da kažem, znači veliko slovo označava pojedini razum, R označava racio, E označava emociju i instinkt. Mm-hmm. Vidim ovdje u prvom redu su svi takvi gdje im dominira racio. Ovdje su emociju i instinkt podjednako dominantni. Ovdje opet vidimo da dominira emocijo i racio i druga dva, racio i instinkt, su podjednako podređeni. Ovdje vidimo da dominira instinkt i druga dva su podjednako određeni. Znači tu imamo 3 karaktera gdje samo jedan razum dominira, a druga dva su jednako podređena. Zatim ovdje imamo 6 takvih gdje dominira jedan razum, drugi je na drugom mjestu i treći je podređen. Onda ovdje imamo gdje su 2 dominantna razuma i 13. karakter, zapravo nema hijerarhiju, sva 3 razuma su dominantna i u ovom slučaju odlučuje dvotrećinska većina najčešće. Ili kako je, recimo, jedan želi nešto, a druga dva su, recimo, neodlučna, odnosno suzdržana, pa onda tad u tom trenutku preuzme kontrolu. Također je zanimljivo da je autor kroz praksu i kroz rad sa ljudima otkrio da muškarcima češće dominira emocija, ženama instinkt, te da racio podjednako možemo naći kao dominantan razum između spolova. Ne? To nam je jako korisno, korisan podatak gdje poslije ćemo vidjeti aha, da fobijama su možda sklonije žene, jer instinkt je taj koji tvori fobije. Onda recimo po teškoćama učenja kao što su disleksija, ADHD su skloniji muškarci, jer tu je nužno da dominira emocija. Isto možda ćemo malo detaljnije možda popričati i o tome. I dakle, znači to tako nekako je ta druga hipoteza. Prva su 3 autonomna razuma, treća je da se kroz period odrastanja se tvori taj hijerarhija i prati nas do kraja života. Dakle, zbog toga što karakter se ne može promijeniti, jer kad je jednom negdje do 25. 30. godine kada se formirao ta hijerarhija, od tada nadalje sve što se mi odlučujemo pratimo našem dominantnom razumu, ne? Znači, on time se, znači misliš da se ne može kasnije promijeniti ovaj karakter više? Da. Rej karakter, znači to dominantan razum više neće izgubiti kontrolu, jer sve što god radimo on jača. E sada, svako će reći, pa dobro, ja znam brdo ljudi koji su promijenili ponašanje. Ne?
E što se u tome da rej karakter označava samo naš karakterističan način života, a svaki razum može doći do ključnih spoznaja i promijeniti svoje odluke, pa samim time u kakvoj mjeri će se slušati druga dva razuma. Ne? I sad dolazimo do trećeg pojma koji uvodi Ray model, a to je da svaki razum može biti u stanju prihvaćanja ili neprihvaćanja. I kako je to stanje? To je stanje gdje se ja moram, zaista sam se namučio da ga jako dobro shvatim, i to bi bilo u prilike da ako se razum ne prihvaća, tada on smatra da onakav kakav je nije dovoljno dobar da bude sretan. Jer na temelju našeg karaktera nastane ono što se zove vremo delu svijet, naš svijet. Dakle, mi, svako od nas vidi svijet oko sebe na drugačiji način. Jer predodžba o svijetu nastaje na temeljima našeg karaktera, svako ima drugačije, mislim, postoje 13 karaktera, ali svako ima drugačije iskustva. I tu se mi bitno razlikujemo i kako ćemo mi iste stvari percipirati, doživljavati, stvarati predodžbu, ovisi o našim iskustvima, dakle o našem svijetu. Unutar tog svijeta postoji nešto što Ray model zove kuća, a to je predodžba o nama samima. Mi često mislimo, onako kako mi vidimo sebe, da nas i drugi vide. Mi na sebi vidimo neku manu i smatramo da tu manu svi drugi vide. I već tu su ključne stvari koje nam nudi Ray model. Svako ima svoj svijet. Ne možemo vidjeti svi isto, iste stvari. I niko ne vidi isto nas same kao što mi sami sebe vidimo. Ne? I tu padaju u vodu mnoge neke frustracije i koje su posljedice najčešće tog neprihvaćanja. Dakle, da mi mislimo da nismo vrijedni ljubavi, da nismo sposobni doživjeti sreću, takvi kakvi smo bili zbog roditelja kojima smo se rodili, bilo zbog porijekla, bilo zbog države gdje smo se rodili, boje kože i bilo čega. Tu nastane to posljedice koje sve su to na se temelje na posljedicima neprihvaćanja razuma, koje naravno mogli smo od svojih roditelja preuzeti ili kroz neke svoje životne iskustva usvojiti ili steći te neprihvaćanje. I sada se svaki razum možemo prepoznati, svaki razum se na sebi specifičan način ponaša u neprihvaćanju. Recimo racio, pošto je tako vrednuje materijalnost, akademske titule, logičko razmišljanje, može stavljati sebe u prednosti vrijednim ako je dobar u tom području. Dakle, neko često će bez potrebe kazati koji je njegov materijalni status, smatrat će da je vrijedni ako ima, ne znam, vrijedni auto, to je danas jako popularno, ako ima neku akademsku titulu, iako i kada je u nedostatku boljeg argumentiranja, će prvo odmah se pozvati na svoju akademsku titulu. Emocijo, gdje sam prije spomenuo da njegov glavni motiv je taj takmičarski duh, ako se prihvaća, emocijo dakle teži samo usavršavanju kroz bolje primjere. Međutim, emocija koja se ne prihvaća, kada dođe do stupnja da misli da ne može pobijediti, on će se potruditi da u svakom slučaju pobijedi po svaku cijenu. Znači, biti će spreman da naudi onome koji je bolji od njega, jer ga smatra konkurencijom. I to je ta nezdrava konkurencija, nezdravi takmičarski duh koji je opet dan danas u velikoj mjeri prisutan. I onda se mnogi kažu, takmičarski duh sam po sebi je loš. Znači, nije istina. Ako mi koristimo takmičarski duh da sebe usavršavamo, to je super. Ali ako ga koristimo da na drugima štetimo, to naravno nije dobro. I instinkt koji vrednuje tu neku socijalnu jednakost, njega u biti najviše motivira kako postići sreću tamo na onim područjima gdje su i drugi postigli. To njega inspirira, ne? Međutim, ako se ne prihvaća, to će onda ići u pogrešnom smjeru neke zavisti, pa čak i pakosti. Do čega pakost? Do toga što instinkt, kada se ne prihvaća, smatra da ne može biti sretan. I onda će mu biti rađa tuđa nesreća nego vlastita sreća. Smatra da on ne može postići sreću, ne? Da li znaš nekog da ima sva tri razuma podjednako razvijena? Da, ovaj 13. karakter, dakle, je vrlo rijedak.
za razliku od ostalih 12 koji su nekako podjednako raspoređeni. Sam autor je imao 13. karakter, što mu omogućilo i da napiše na taj način knjigu kao što je napisao. Dakle, on je rasporedio knjigu u 12 svjetova, gdje mi u svakom svijetu ulazimo u svijet neke osobe, glavnog lika te pojedine priče, i svaka priča je dakle onda napisana u različitom karakteru, tako da pokriva svih 12 mogućih karaktera. Tada još nije ni znao da postoji 13. karakter kada je pisao knjigu, te to otkriva pri kraju knjige. Upravo tako i dolazi do te spoznaje. Ne? Jer samo onaj koji ima 13. karakter može odrediti omjere u kakvom će biti pisane pojedina poglavlja. I tu je ta, što sam isto rekao, čar te knjige. Zbog čega? Zbog toga što slova čita naš racio. I samo on razumije. I mnoge knjige zato dolaze samo do našeg racija. Mi pročitamo neke mudre izreke i to shvatamo, wow, koje je super, međutim dođe životna situacija, mi to ne možemo primijeniti. Vidim, opet pobjegnemo u neke naše navike, neke ovisnosti, neko nasilje, agresivnost, strahove. Iako nam smo racionalno nam se to sviđa i smatramo da je to upravo, to su mudrosti i filozofije. I upravo tome je knjiga Psi nekako posebna, jer kad je došlo do spoznaje kako mi razmišljamo sa sva tri razuma, je on piše na način da to razumije i emociju, koristeći se metaforima slika. I on kroz te metafore priča s našim emocijom, gdje mu govori o dobrim stranama druga dva razuma, u njegovom jeziku. I isto tako koristi metafore osjećaja, straha i sigurnosti, da dopri do našeg instinkta, gdje također mu priča o dobrim stranama racija i emocija. Na taj način se u našoj glavi nekako stvara sklad između razuma naših i nas polako vodi isto prema prihvaćanju. Tako je knjiga zaista može djelovati da nas dovede u stanje prihvaćanja, može napraviti nam sklad između razuma, pošto Raymond smatra da mnoge naše poteškoće su na temelju neprihvaćanja, odnosno dugotrajnih konflikata između razuma. Pa sama depresija je definirana u Raymond delu kao dugotrajna posvađanost razuma, barem dva razuma. I tamo onda već vidimo da ljudi koji imaju dva paralelna, dva dominantna razuma su skloni depresijama. Koji su ti razumi? Koji su to razumi? Znači, oni karakteri koji imaju po dva dominantna, recimo neko koji ima dominantan racio i instinkt, neko koji ima dominantan racio i emocio, i neko koji ima dominantan emocio i instinkt su dakle skloni depresijama zbog toga što su tu moguće duže, dugotrajnije svađe, jer su podjednako jednaki dva razuma. Znači, znamo da najduže se svađaju dvoje koje su podjednako moćni. Ne? I sada što je, čak Raymond Dell tvrdi da samo jedan karakter može imati bipolarni poremećaj, a to je emociju i instinkt. Iz čega bi slijedilo da je bipolarni poremećaj podjednako raspoređen među muškim i ženskim spolom. Jer rekao sam prije, emocije češće dominira kod žene, emocije kod muškaraca, a ovdje vidimo su 50-50, znači dolazimo do takvog primjera karaktera i iz toga bi slijedilo nešto tako. I upravo tome kako tumači bipolarni poremećaj, kako tumači Raymond Dell upravo tome, to znači to bi bilo neko stanje neke depresije sa nekim epizodama euforije, sreće i ushićenosti. Ne? Dakle, depresija se događa onda kada su emociju i instinkt posvađani, kada se svađaju, i instinkt sputava emociju u njegovim željama i suprotno. Međutim, kako je instinkt po svom karakteru skloni popuštanju, postoje trenuci kada će on popustiti, dignuti ruke od te svađe i tada emocija oslavi i osoba se izvana djeluje kao sretna i eufori. Ali kad opet vidi da njegove želje nisu ostvarene, će opet nastupiti svađane. I naravno, to koristi farmacija, nudeći rješenje kroz aha, tvrdeći aha, nastoje hormonski disbalans, odnosno disbalans u neurotransmiterima, a Raymond Dell vrlo jasno kaže da
neurotransmiteri nisu uzrok problema. Neurotransmiterima se razumi služe da stvaraju svoje razmišljanja, odnosno da inhibiraju djelovanje druga dva razuma. Znači, sa različitim antidepresivima i sve ostalima šta onemogućava šta već djelovanje razuma, ne, nećemo doći do rješenja, nismo riješili svađu. Mi smo samo utišali privremeno da ne jedan od razuma da ne radi problem više. A koji je po tebi najdominantniji razum u svijetu? To je isto zanimljivo pitanje i super si to postavio, gdje se opet vidi ta velika moć Ray modela. Što sam na početku rekao, Ray model ne tumači samo naše djelovanje našeg uma, već i promjene u društvu. I vidi se da kroz povijest se mijenjala dominacija pojedinog razuma. A kako je to moguće? Pa zbog toga što mi sve prijatelje biramo tako što ih tražimo po sličnom načinu razmišljanja. Dakle, ako meni dominira emocija, kao što dominira, ću se puno lakše složiti sa drugima koji mu dominira emocija. I tako isto vrijedi za onima koji dominira racio i instinkt. S vremenom ta jedna grupa se može spontano povezati samo na temelju vrlo sličnog načina i razmišljanja, odnosno istih vrednota. I kada takva grupa dobi političku moć, ona naravno utječe na zakone i na društvene norme. Dakle, to nekako dovodi da ta grupa ima veću moć u odlučivanju šta su društvene norme, šta je pravilno, kakvi zakoni moraju biti. I recimo racio će tada nam nametnuti svoje vrednote, to su dakle materne vrijednosti, akademsko obrazovanje, akademsko, znači koliko si ti postigao na akademskom području. Nije bitno koliko imaš ti iskustva na nekom području, gdje obično imaju emociju, instinkt tuče kroz iskustva. I to će se samo prijenjeti u školstvo, gdje će se opet te vrednote tog razuma postaviti najviše, a to upravo i vidimo da je u školstvu jako bitno kako recimo ti znaš učiti iz natuknica, iz knjiga, kako znaš to reproducirati samo, nije bitno da li imaš ti konkretno znanje, matematika i jezici su jako bitni, dok umjetničko izražavanje koje dolazi iz područja emocija, totalno neodbitno, odnosno se smatra niža kategorija, to se kaže odgoj, znači imamo likovni odgoj, tjelesni odgoj, a da ne govorimo o područjima instinkta, gdje je kao kreativno izražavanje, briga za druge, svi osjeti mirisa i okusa, znači kuhanje, to je već odavno izbrisano iz škole kod nas. Na sreću, jedna škola, jedna država je otkrila spontano Ray model i pustila predmete da se razvijaju sve tri vještine, sva tri razuma. To je upravo Finska. I što su oni postigli? Postigli su to da kroz jako malo nastave, 4 sata koliko sam čuo, sad, vrlo rijetko kada se domaćim zadaćama do 10 minuta, znači oni su uspjeli prilagoditi svoj program da se razvijaju vještine svati razuma. To nama omogućava puno bolje pamćenje, svaki razum pamti na svoj način. I ako mi usrećujemo kroz obrazovanje svati razuma, mi ćemo barem tri puta bolje pamtiti, ako ne vjerojatno i na kvadrat ili na kub, ne? Dakle, sa puno manje vježbanja se postiže puno bolje pamćenje. I zaista u praksi đaci iz Finske na globalnim testovima postižu često najbolje rezultate. Iako im je njihov uložak u rad, u učenje puno manji nego od drugih država gdje nemaju takav školski sustav. Ne? Uh-huh. I što me impresioniralo, kad sam proučavao i malo finski sustav, vidjelo se da razmišljaju dalje i ga razvijaju, jer su vidjeli da nije dovoljno samo podjednako nametnuti predmete iz sva tri razuma, već se mora poštovati individualna hijerarhija razuma. Dakle, dozvoliti da neko odabere omjer predmeta, dati mu minimum iz svakog područja, ali mu dozvoliti i individualan omjer. Ne? Dakle, da bira neke predmete kojima da veće značenje. I naravno, sad treba još shvatiti da se to mora poštovati društvo. Jer, nažalost, živimo u društvu koje poštuje samo vrednote racija i zbog toga je došla knjiga Psi. Jer vidimo
da ovaj svijet ide jako, jako već dugo vremena u krivom smjeru i sad se postigla neka kritična granica. I knjiga Psi opisuje trenutak kada se prelama da se ide put prema krahu civilizacije, dakle, ili će doći društvo koje će osvijestiti vrednote druga dva razuma i poštovati ih. Od toga je došla knjiga Psi, da to osvijesti, da svi mi naučimo, aha, nisu samo moje vrednote jedne jedine, postoje tu barem još druge dvije strukture, ne? I trebamo napraviti tako društvo koje će poštovati sva te razuma, tada će doći do jednog iskoraka u razmišljanju i prosperitetu društva. A drugi scenario, da će se naravno ovo nametanje racijevih vrednota, dakle vidimo totalno nepoštovanje imunosnog sustava, to je instinktova vrednota, nepoštovanje umjetničkih izražavanja i motoričkih, znači to su emocijeve, onda recimo spolnost se totalno degradirala. Dakle, razum koji dominira u društvu nastoji razvrednotiti vrednote druga dva razuma ili ih ismijati, napraviti ih manje vrijednim. To se jako dobro vidi ne samo u školstvu, nego općenito u društvu. Neko će reći, pa šta to, sportaši su jako dobro plaćeni. Da, a koji? Samo oni koji donose još veću zaradu, dakle interes racija. U umjetnosti, ako govorimo o nekom pjevanju, opet ista priča. Dakle, ne poštuje se kompletan spektar umjetnosti, nego samo onako donosi novac. Pa tako i kod sportaša, samo onaj uzak dio koji, i samo onaj sportovi koji donose novac, koji ima veću gledanost. Što je nekom svijetu, bi rekao, ko razmišlja racijom, pa da, to je prirodno, ne, ali to je upravo ono što govorim. Ne poštuje se umjetnost kao umjetnost, ili ti sport kao sport, već samo onaj koji donosi neku zaradu. I dakle, tu onda vidi mogućnost velikog kraha društva, odnosno cijele civilizacije, zbog toga što danas smo mi globalno isprepleteni. Nikad se još u povijesti nisu bili ljudi tako međusobno povezani. Znamo da ni jedna država više ne proizvodi sama svoju hranu, nego svi se nešto uvoze, svaka država od nekoga uvozi. I kad su se u povijesti događale revolucije, znači emocijo tvori recimo robovlasničko društvo, odnosno gdje kraljevine, ne? Gdje postoji neki kralj, neka religija koja podržava tog kralja, to je tako tip društva, znači feudalno, koje tvori emociju. Sa druge strane imamo diktature, dakle neka koja krenula iz socijalne jednakopravnosti, pa ekstremno otišla u diktaturu, to je gdje instinkt želi imati sve pod kontrolom. Dakle, u prošlosti su vladali i emociju, i instinkt, dan danas, i to se ciklično izmjenjuje. Međutim, došlo je uvijek do svrgavanja, kad se nezadovoljstvo u takvoj mjeri povećalo, da su se ta jedna trećina su se spojile i su svrgnule onu treću trećinu. Ne? Međutim, racio dan danas jako dobro poznaje, i to je njegova svrha u našem umu, da nam interpretira razmišljanje emocije instinkta, tako da ga jako dobro. I sve te tehnike dijeli i vladaj, i mnogi ostale koje se spominju, ono problem, reakcija, rješenje i sve tako redom. Sve su to instrumenti, odnosno koji je osvijestio racio i dan danas održava tu neprestanu svađu između emocije instinkta, odnosno da ostanu jedna trećina i njima omogućava da održava se na vlasti. Ne? I to sve više i više na početku se osjećaju ljudi kojima dominira racio, dobro se osjećaju u takvom društvu gdje je racio glavni razum. Međutim, dugotrajno, pošto svako od nas ima i emociju instinkt i kod njega postanu nezadovoljni i stvara se stanje koje je slično nekoj depresiji, znači posvađani su na relaciji racio emociju, odnosno racio instinkt, i sve veći i veći broj ljudi je nesretno, ne znaju zbog čega, a racio kaže to je normalno i naravno nudi svoje rješenje iz farmacije, različite lijekove ili alkohole ili šta već, ne, droge, kako god. Potiče naravno svoju seksualnu pornografiju, mislim, prodaje seksualnih igrački i sve tako dalje. Sve on to lijepo iskorištava, ne, i ono što kažemo kruha i igara. Kruha daje se instinktu, igara se daje emociju. Ne? Međutim, polako živimo u društvu koje više ne treba niti igre, dovoljno je samo
kruha i naravno drži se sve pod kontrolom, a to je već slično malo onim nižim oblicima života, što kažemo, stoci i tako dalje. Ne. Vidimo kamo to vodi sve. I ono što se uvijek boji u prošlosti, uvijek su je došlo do svrgavanja vlasti, da se određena velika količina ljudi pobunila, no upravo tu dolazi i razvoj umjetne inteligencije. Ne. Da će jednog dana je racio jako svjestan da i vojska i policija u jednom trenutku odustane brane to one koje su na vrhu, prije ili kasnije, pošto najčešće su vojnici jesu ljudi kojima dominira emocijom i onda su se pripremaju vrlo vjerojatno da se to zadrži ta vlast uz pomoć umjetne inteligencije, umjetne neke vojske i tako dalje. I što je fascinantno, baš proročki u knjizi Psi zapisano, se zaista i opisuje takva situacija u društvu. Jasno je iz opisa da se radi o Sloveniji u tom slučaju, gdje se ljudi sve više i više odlaze na ulicu i dogodi se to da jedan od tamo ljudi koji protestiraju baca kamen, odnosno ciglu baca na u prozor državnog zbora ne, u Sloveniji. Ta knjiga je napisana 2010. Tada to naravno niti blizu nije bilo da će ljudi odlaziti na cestu tako i okupiti se u takoj velikoj masi i protestirati i baciti kamen. No to se zaista nedavno, prije par mjeseci kada ovo pričamo, se zaista i dogodilo u Sloveniji da su bili bačni kameni na zgradu državnog zbora u Sloveniji. Ne. Tako da izgleda nešto se počelo događati, ono što predviđa knjiga Psi. Reci mi, da li ljudi mogu sami pronaći u biti svoje dominacije razuma nakon što pročitaju knjigu? To je jako teško. U biti, rekao je, dominantan razum možda možemo shvatiti. Jer znamo koje su njegove domene. A ako nas, recimo, često već može biti profilna slika na Facebooku. Ako nekoga vidiš da pokazuje neke sebe u nekoj sportskoj akciji ili njegov profil obiluje njegovim slikama, vrlo vjetno mu dominira emocija. Ne? Ali ako ima jako puno slika gdje on sebe umjetnički izražava, ne? Vrlo vjerojatno je opet emocija. Ako ne pokazuje svoju sliku, ako rađe stavio, ne znam, svu djecu, svoju domaću životinju, vrlo vjerojatno je to instinkt dominira, ne? Ne želi pokazati sebe. Ako je recimo ta slika ona klasična, kao što nam možemo naći na osobnoj iskaznici, vrlo vjerojatno onda dominira racija. Tako da po nekim takvim smjernicama što bolje poznajemo pojedini razum i to primjećujemo kod sebe, ali ne u svakodnevnim trenucima, već u onim ekstremnim situacijama. Jer mi u svakodnevnim trenucima više manje smo u nekom balansu sva tri razuma, međutim kad dođemo u nesvakidašnju, onda iskoči van naš dominantan razum i onda se vidi. A pogotovo ako se ne prihvaćam, ako neko je tako dosta želi kroz agresiju nametnuti svoje mišljenje, opet mu dominira emociju. Ako se povlači, iskriva se, potišenje je instinkt, a recimo ako se neko brani nekim pregovorima, diplomatskim vještinama, vrlo vjerojatno mu dominira racio. Ne? Tako da, dominantan razum je već moguće otkriti, međutim, raspored cijele hijerarhije, dakle kako su odnosu još druga dva razuma, je to sad puno teže, jer mi znamo samo situaciju u svojoj glavi. Ne znamo kako, u kakvoj mjeri su određeni osjećaji kod drugoga. I tu je opet ključan faktor prihvaćanje. Što se mi dublje prihvaćamo, to više poštujemo sva tri razuma i možemo izvana djelovati kao da razmišljamo podjednako sa sva tri razuma, ali to nije nužno, jer kada se razumi prihvaćaju, svaki dominantni razum može saslušati druga dva razuma. Što se dublje prihvaća, saslušava u većoj mjeri njihovo razmišljanje, daje im više prostora da razvijaju sebe i takva osoba možda djeluje kao da je 13. da razmišlja sa sva tri razuma. Ne? A one koji se ne prihvaća, onda u velikoj mjeri iskazuje upravo te loše strane tog razuma koji se ne prihvaća. Onda ga možemo isto tu prepoznati po tome. Ako neko strašno zavist pokazuje, pakos mu vrlo vjerojatno instinkt dominira. Ako je sklon nasilju, ovisnostima, ako puno maša rukama dok priča, želi biti u centru pažnje,
to je vrlo vjerojatno emocija, a racio po tome nekako ne pokazuje osjećaje, voli više onako se da je logički razmišlja i razumski. To bi recimo bilo neke smjernice da prepoznamo koji nam je dominantan razum, dok dalje autor je zaista htio naći neku metodu objektivnu da bi otkrio koji je Ray karakter, bio test za Ray karakter, međutim, nažalost, to do svog života to nije uspio. Znam da je radio na tome, ali da nije došao do kraja. Znači, ključ sreće leži u prihvaćanju sva tri razuma. Da, ključ sreće u biti je ljubav. I tu je sad velika stvar koju nam Ray model objašnjava. Znači, objašnjavanjem šta je zaljubljenost i u čemu se razlikuje od ljubavi. Danas se puno priča o tome šta je ljubav, nitko ne želi, ne zna šta je to ljubav. Ray model nam je vrlo jasno i konkretno kaže šta je ljubav, šta je zaljubljenost. I naravno još odlazi tako daleko da kaže da za period zaljubljenosti ljubav nije moguća. Zbog čega? Ray model je i nastao tako što je htio autor otkriti tajnu zaljubljenosti. Šta se to nama događa? Kako je moguće da se sam neko nam djelomično sviđa? Zašto je ono ključno? Mi u periodu zaljubljenosti ne vidimo ni jednu lošu stranu tog te osobe u kojoj smo se zaljubili. Zašto tada postajemo tako euforični, pozitivni? I otkrio je upravo tome da tada je kad je to proučavao, rekao pa da, što su tome, imamo tri razuma. Zaljubljenost i kako oni svaki na svoj način razmišljaju, imaju svoje vrednote i želje, mi smo u neprestanom nekom konfliktu, su ti naši razumi. Svaki želi nešto svoje, nikad nisu zadovoljni, jer ako to se ne rasporedi u pravoj mjeri, ne? Međutim, kada mi prepoznamo onu pravu osobu, sva tri razuma se odluče da ne bi odbacili taj svijet prerano, isključiti svoje kritične dijelove sebe, ne? I to je zaista i u neuroznanosti potvrđeno, da mi kad se zaljubljimo, jedan dio mozga nam se utiša i naravno druge neke stvari postanu aktivnije, što se opet kaže, aha, dopamin je za to zaslužen, sve se tumači kroz neurotransmitere, što je meni zaista plitko objašnjenje, jer Ray model tu nudi zaista puno veću dubinu. Dakle, zaljubljenost se dogodi kada sva tri razuma prepoznaju neki svijet, neku osobu s kojim se žele spojiti, doživjeti ljubav. Tada, naravno, da se taj svijet ne odbaci, oni isključate svoje module i nastane privremeni sklad između sva tri razuma, između ostalog. I to mi doživljavamo kao beskrajnu sreću. Zaista je sreća, ne? I prepisujemo toj osobi da je ona unijela taj sklad u naš svijet i to je dakle ta osoba. I sad se polako to događa, ne? Nastaje jedan suživot, naravno ako je obostrano. I polako s vremenom, u danom trenutku, jedan od razuma, a to je najčešći instinkt, počne sumnjati u spojivost sa tuđim svijetom. I onda magija zaljubljenosti nestane. I interpretacija najčešće racije, aha, ljubav je sada nestala, šta je tu je, sve što je moguće, onaj mit o ljubavi, to onako, to niko nikad nije doživio se, naravno psihologija nastoji uvjeriti da ljubav je zapravo samo neki mit i da je sve što ostaje jedan partnerski suživot. I tako velika većina ljudi i živi, jer se ne prihvaća. I to nekako prihvaćamo kao najnormalnije. Međutim, što se u tome, što Ray model jasno kaže što je ljubav, a ljubav je spajanje dva svijeta. A da je to moguće, da ja mogu prihvatiti tuđi svijet, ja moram prihvaćati svoj svijet, moram prihvaćati svoju kuću. Jer ako ja želim nekome dati istinu u sebi, ja moram prihvaćati sebe. A to je dakle prihvaćanje moje kuće. Znači ja moram za sva svoja tri razuma prihvaćati svoju kuću, tek onda sam spreman kazati istinu o sebi. Znači, kazati istinu o sebi to znači da neću prikrivati ništa. Znači, ako sam ja smatram, ne znam, da sam nešto loše počinio, da, ne znam, tipično za muškarce, ne znam, da imaju premali spolni organ ili ne znam tako nešto, ili da nisu bogati, ili da nisu dovoljno lijepi, će sve to nekako nastojati uljepšati ili prikriti, to zovemo u Ray modelu kulise. Znači, svi mehanizmi gdje mi pokušavamo uljepšati dio sebe ili prikriti istinu sebi su kulise.
Ali ako mi dajemo lažnu sliku, ljubav nije moguća. Ljubav je spajanje dva svijeta, dajem lažnu sliku svog svijeta. Po toga i u zaljubljenosti mi vidimo lažnu sliku druge osobe, jer onu vidimo koju su nam naši razumi malo uljepšali. Zato za vrijeme zaljubljenosti nije moguća ljubav. Iz istog razloga nije moguća ljubav niti ako se ne prihvaćamo. Dakle, ljubav je stanje gdje su došli do spajanja dva svijeta bez ikakvih potrebe da se taj svijet mijenja, a to je moguće onda i samo onda ako mi prihvaćamo sebe i svoj svijet, ako prihvaćamo svijet svog partnera. I naravno, mora biti i ista stvar i na suprotnoj strani. A da bi to bilo moguće, sva ti razuma se moraju prihvaćati i sebe i svoju kuću. Ne? I tu sada vidimo, aha, do čega je ljubav zaista tako rijetka, a zašto tako veliki nivo neprihvaćanja? Pa upravo zbog toga što sam prije rekao, ako u društvu dominira samo jedan razum, sve teže i teže se prihvaćati, jer se ne poštuju vrednote, druga dva se ne mogu ostvariti. Ne? Vidimo tu fantastičnost gdje remodel zaista ulazi u dubine i objašnjava nam tako teške stvari kao šta je to zaljubljenost, šta je ljubav, šta je razlika i šta je to sreća. Sreća je zapravo stanje gdje su sva tri razuma zadovoljna s onim što mi radimo i što jesmo. I kako znamo da svako od nas može biti zaljubljen, a to je samo stanje privremene sreće jer su se isključili oni kritični moduli, zato i znamo da svako može doživjeti sreću. Samo trebamo, naravno, ići putem prihvaćanja, zato nije toliko bitno koji je nama naš karakter, nego da otkrijemo kod sebe znakove neprihvaćanja i radimo na tome da budemo u što... da što bolje se prihvaćamo. Ne? I to je zaista doživotan proces, to nije nimalo lako, jer se neprestano suočavamo sami sa sobom, sa nekim svojim predrasudama, krivim uvjerenjima, osjećajima manje vrijednosti i tako sve redom, i koje često nije lako promijeniti. Pogotovo u takvom društvu koje danas zaista nudi jako malo prostora za prihvaćanje. Ne? To je ovaj... I u takvom društvu će biti sve više ta zaljubljenost, postaje sve vrijednija vrijednija. Ne možemo... To je rekao Bruce Lipton u biologiji vjerovanja, baš kako je, kaže, cilj je da budemo stalno u stanju zaljubljenosti ako želimo biti sretni. Vidite, tad se dešavaju neki kemijski spojevi u mozgu, isto tako da moramo stalno biti u tom stanju zaljubljenosti, da. Onda je sve super. Da, onda je to je ono kao vrli novi svijet, da, ali da. To se što mi zapravo možemo bez ikakvih dodataka i dostići takvo stanje, ja vjerujem da sam kroz intenzivan rad na sebi i dostigao to, da zaista, gdje to vidimo, tu unutrašnju radost, što najčešće je sreću ako uvjetujemo nekim vanjskim rezultatima, onda to je... onda nismo mi istinski sretni iznutra. Međutim, ako smo mi sretni već sami ovim što radimo i osjećamo tu sreću, ne, neovisno rezultat, znači ako ja ne postignem željeni rezultat i ostanem sretan samo iz toga što radim to, onda vrlo vjerojatno sam našao pravi put. Ne. I zato je, kaže i u Seurej modelu, da smisao života je sreća, što djeluje vrlo sebično, međutim, otkriva puno veću tajnu što mi, kada se rodimo, nemamo pojma što je naše poslanstvo, ne znamo. A život nam je dao upravo jako dobar kriterij, a to je stanje sreće. Znači, kad mi krenemo pravim putem, znači putem svog samoostvarenja, to je onaj put kada su sva tri razuma sretna. Zato osjećamo sreću, neovisno kako ćemo sad uspone padove doživjeti na tom putu. Ne? I vidimo koliko je taj Rej model tako savršen, i kao što je rekao baš i Darko Lončarić, to je zaista savršen model, jer nudi odgovore sa jednim modelom, nudi odgovore na vrlo kompleksna pitanja i opisuje situacije ne samo u našem umu, već i u društvu. Fantastično opisuje. Mislim, mi možemo prepoznati kroz povijest koji je razum dominirao. Ako vidimo da je tu bila improvizacijska arhitektura, aha, to je bio emociju. Ako imamo se lijepo sređeno pravokutne ulice kojih nalazimo i u povijesti, civilizacije koje su propale se zna, nije samo u New Yorku pravokutne ulice. Ne? I vidimo, aha, da to je civilizacija, očito vladao racio. Ne? Ako se spalili znanstvenike i vještice na lomači, onda se dominira emocija.
Ako u diktaturama su nestajali ljudi koji nisu se slagali sa većinom, to je dominirao instinkt. A ovo što imamo danas, ne, dominira racija. I to nam nudi jako dobro objašnjenje i situacije i naravno rješenje. Ne? Poštovanje, osvještavanje postojanja sva tri razuma i da se radi na tome da se njihove vrednote poštuju ne samo u društvu, već i u školstvu, na svim područjima života. Ne? Da, ključno je u škole to ubaciti, zato što praktički zamisli koliko je ovaj, ljudi praktički uništeno zbog tog krivog pristupa u školstvu i misli su da imaju posebne potrebe, da imaju probleme sa poremećajem pozornosti, sve, a u biti samo na krivi način je ovaj, to školstvo složeno za ono, 1/4 praktički da budu zadovoljni. Upravo tako, da. I to se dobro, isto jednu temu, znači kad je autor napisao knjigu Psi, prišao mu jedan njegov prijatelj čije je dijete imalo disleksiju i rekao, gledaj, ti razumiješ taj naš um, kako funkcionira, bi mogao ti rešiti problem koji ima moje dijete, a šta ima disleksiju? On nije hoće znao šta je disleksija, autor tada, ne? On mu je donesao knjigu, pročitaj se, on je pročitao prvu stranicu, to je bila knjiga Dar disleksije, mislim da Ronald Davis, ako se ne varam, je autor. On je pročitao prvu stranicu gdje je dan opis karaktera ljudi koji imaju disleksiju. I on je shvatio, aha, to su ljudi kojima dominira emocija. I rekao sam da emocija dominira češće muškarcima. Vidimo zbog toga, aha, da je disleksija češće kod muškaraca, a događa se zbog toga. Disleksija inače zahvaća oko 10 do čak 20% ljudi. Češće muškarcima. Poznato da disleksiju imamo samo u državama gdje je znakovno pismo, gdje koristi se slikovno pismo, ne postoji disleksija, osim kada su uveli i znakovno pismo. Naprimjer, kao što je Kina, 70. neke uvela znakovno pismo, tada su i oni počeli imati disleksiju. Prije toga nisu poznavali to. Što se u tome da emocija razmišlja, nekako kao što sam rekao, putem slika, dakle ona stoji svaku riječ zapamtiti kad je vidi u cjelini. Znači, on ne može procesirati linearno. Racio je tako procesira linearno i on može slovo po slovo spajati u riječ. I neki prosječan čitač, da kažem, on koristi oba pristupa. Ako naleti na riječ koju ne poznaje, cak, slovo po slovo, pročita, spoji, aha, zna šta znači i kad to napravi 100 puta, već je emociju nauči na pamet i više ne treba čitati. Riječ slovo po slovo. Odmah prepoznaje cjelinu. I ta dva načina kad se kombiniraju, kad se racio i emocija, kada se surađuju tu, mi čitamo normalno. Međutim, kod ljudi kojima dominira emocija i emocija, dakle, ne želi uključiti u proces čitanja racija. A ima tu moć, zbog toga je ključno da on dominira. Jer ako ne dominira, ne može inhibirati drugi razum. A čim dominira, on može inhibirati. Dakle, on inhibira racio, informacija vizualna očena dolazi do racija i taj racio gotovo nikad ne nauči ni čitati, već on nastoji kompenzirati sa što većim pamćenjem slika, riječi, ne? I tada imamo poteškoću disleksije, koja se smatra jednim od 10 tajni našega uma, ne? I sa takvim objašnjenjem napravi se jedan veliki iskorak u razumijevanju disleksije, a autor je u roku 2 sata, kad mu je bilo jasno šta je, koji karakter donosi disleksiju, i izmislio metodu koju je kasnije patentirao, za koju je rekao, aha, ova metoda može eliminirati disleksiju u potpunosti, a to se smatra, dan danas još uvijek smatra disleksija doživotnom poteškoćom. I igrom slučajeva sam ja došao u situaciju, ja sam htio da struka to sazna za tu, radio sam puno na tome, barem 2-3 godine ja sam držao predavanja i prezentirao REM metodu na kongresu psihologa, međutim do toga nije došlo do interesa struke, već je na familija meni prišla i od mene su inzistirali da ja pomognem. Ja sam na sreću svih nas to pristao i zaista se pokazalo u praksi da dijete koje je imalo dijagnosticiranu disleksiju i nakon 50-ak termina, no, to što je strašno brzo, tada još nisam znao, ne, je moglo čitati bez poteškoća. Znači, on se zna umoriti nakon stranicu što bi pročitao, 200 riječi. Kasnije on meni, kad smo završili rad, pročitao cijelu knjigu Psi na glas. Znači, knjigu 777 stranica gdje ima barem 200 riječi na svakoj stranici. Ne? I on meni na glas pročitao
gdje je brzinom otprilike 100 riječi na minutu, a pogriješio bi par puta na 1000 riječi, ne? Što je fantastično. Znači tu više ne možemo, ne treba nja biti logoped da zna da tu nema disleksije. Ne? Znači ako neko može točno sa razumijevanjem pročitati jako puno, to znamo da i poslije se to kasnije kroz druge primjere opet potvrđivalo. Dakle, tu daje, vidimo, aha, jedan iskorak, velika potvrda REI modela, ne, znači, temelju koga je napravljena REI metoda za disleksiju. Znači, struka tvrdi to nije moguće, disleksija je doživotna poteškoća, a ovima se kazalo da, to, da su u krivu. Dakle, apsolutno nudi puno bolje razumijevanje našeg uma REI model nego druge. Ne. Mislim, postoje drugi tri paritetni modeli, recimo Freudov model je također triparitetan, transakcijska analiza je triparitetna, ali ono što prije izdvaja REI modele, što jako detaljno opisuje svaki razum, locira ih u mozgu i ta individualni karakter, znači 13 karaktera. Plus naravno još taj fenomen prihvaćanja i onda vidimo kako to zaista funkcionira. Sjajno. Znači praktički svi mogući problemi manje više se mogu rješavati kroz taj REI model. Da, ja mislim da može. Ono što mnogi zamjeraju REI modelu, da REI model nema konkretne metode, što je istina. REI model, kao što sam rekao, je model na temelju kojih mi bolje razumijemo naš um i nudi nam fantastičan temelj da se razvije metodu. Ja sam upravo sad, nakon dugo godina traženja, sam i pronašao metode, recimo i ono što me oduševilo je to je AIQ metoda od Aleša Ernsta. Kad sam čitao njegovu knjigu, mi se čini da on spontano prepoznaje sva tri razuma, naravno tako ih on ne imenuje, ne? Mislim da je on uspio nekako, možda je i on 13. karakter, pa je nekako sam po sebi on to ugradio u svoj način rada sa ljudima, gdje on zaista poštuje, znači i da mi sa svojim racijom osještavamo krivi pokret, što je uzrok tog krivog pokreta, te neke krive motorike, ne, i poštujemo se signal boli, to je instinkt, dakle vidimo, aha, tu se već uključuje sva te razuma, radi se kroz to. Kasnije, nedavno sam našao fantastičnu knjigu, koja se na engleskom zove No Bad Parts, nema loših dijelova, autor je mislim da je doktor znanosti, inače terapeut po struci, mislim da se zove Richard Schwartz. On je sam rekao, mislim da ima već 40 godina iskustva kao terapeut, i on je sam rekao da kad je završio fakultet, da mu pristup jednog uma nije dao rješenja. I tu me knjiga već na uvodu privukla. A on je sam shvatio da konflikt, ako ti imaš unutrašnji konflikt, ne možeš ih objasniti sa jednim umom. Možeš ti biti sam sa sobom. Ali ako imaš više, barem dva razuma ili tri, onda oni mogu biti u konfliktu. I upravo on je našao način da on nekako, znači naši razumi, emociju, instinkt, oni ne pričaju riječima kao što priča racio. Oni nam signaliziraju kroz bol, kroz neki osjećaj napetosti, zategnutosti, da nam nešto, da nam gori kroz neke osjete i osjećaje. I na taj način, ako mi idemo istraživati, možemo naći. Jer recimo, konkretno, taj primjer naveden u knjizi psi, klaustrofobije, znači, situaciju zatvorenog prostora instinkt samo iskoristi da upozori da nešto nije u redu. Skrene pažnju na sebe. Sada neke metode koje žele naći rješenje klaustrofobije kaže, ha, preusmjeri pažnju, počini, izmijeni ritam disanja. Znači, mi svjesno možemo utjecati na svoje disanje, ali to je nekako funkcija instinkta. I onda mi kako poremetimo ritam disanja, a to je vrlo kompleksna radnja jer moramo sve, mi ne znamo sa svojim racijom osjetiti koliko ima u zraku kisika, dušika, ne znam šta. To može instinkt. Dođemo do toga da mi presmjerimo instinktovu pažnju na disanje, jer smo poremetili sa racijovim disanjem. Ne? I onda on iz one strah, ne tvara strah od otvornog prostora, nego ide se baviti da popravlja to disanje koje je nametnuo racio. Ili da preusmjerimo pažnju sa nekim kompleksnim matematičkim
operacijama, znači kao što je primjer oduzimanje sa brojem 7, znači krenemo od 100 pa prema 93 i tako redamo 86. Znači opet smo preusmjerili pažnju od tog instinkta prema strahu nečem drugom. Mi na taj način rješavamo problem. I tu je kao prvo savjet, dugoročno će to biti samo eksplozija još veće straha, ne? A put bi bio, probaj poslušati što ti taj instinkt želi reći. Nije lako jer ne priča istim jezikom. Ali ako mi već saslušamo, aha, bojiš se, od čega se bojiš? I nekako sebi postavimo pitanje. Probamo osjetiti gdje je taj strah u prsima, ne znam, u glavi, gdje. Aha, instinkt će shvatiti da mi želimo ga saslušati. I neće imati više potrebe da on podiže svoj glas, odnosno da podiže svoj strah. Dakle, reakcija samim time što smo mi njemu posvetili pažnju neće biti tako jaka, ne? I onda moramo istraživati, ne? Tu bilo velika pomoć svim terapeutima da upoznaju REI modele, bi im dali dosta dobre smjernice. Znači, REI model je fantastičan, ali sam po sebi ne daje nam rješenja ovako na dlanu, ne? Ali nam daje velike mogućnosti. I mislim da je ovdje u ovom slučaju Richard Schwartz u praksi zaista dobro radi, jer kao što sam rekao, i funkcija racija je da nam interpretira razmišljanja emocija i instinkta. I on koristi upravo tu osobinu. Ja mislim isto u nekoj svojoj praksi pomagati ljudima na taj način, jer tu isto vidim da ako nekome tako pomogneš, da poslije sam nauči raditi sam sa sobom takvu tehniku. Ne? Kao što je kod IQ-a je smisao da se ljudi nauče vježbu i onda prakticira tu vježbu sam dalje. Ne? To mi je nekako smisao. Jasno. Super. Da, jako, jako zanimljiva tema. Mislim, vjerujem da će mnogima to neke lampice se upaliti kad budu ovo slušali. I svakako kogod bude htio kopati dalje, ima tu ono jako puno da, prostora i mjesta. Da, samo pitanje koliko ljudi žele to je pozabaviti sa svojom glavom. Svi nekako uvijek bježe od toga, a u biti to je ono što stalno govorim, to je ključ svega i ono, ne možeš bježati ono kad se ostaneš sam sa svojim mislima, a to je to. Tako je, to su trenuci. Budi sam sa svojim mislima, meditacija, ovo ono. Mislim. Ti si me onda impresionirao, ti si knjigu psi isto, ono si je prepoznao. Ne? I, to, i sa komentarima sam vidio da nije to samo ono da govoriš u prazno, super knjiga. Se konkretno si baš i kod zaljubljenosti si prepoznao stranice, točno se sjećam kad si mi pisao u 10. svijetu, kad si ga čitao, wow, koji je opis ljubavi, to je ono što ja razmišljam. Ne? I to zaista tako malo tko je već na takvu prvu prepoznao knjigu psi kao što si ti. Tu sam već vidio, aha, to će biti neka lijepa suradnja. Ne? More than meets the eye. Točno tako, ne? U onom trenutku. Mislim, to je šta, negdje 2013. smo se možda upoznali. Da. I to je šta već, znači 8 godina i prekrasno surađujemo. Super, da u početku si ove kolumne pisao na onom sajtu. Da, mislim, zahvaljujući tebi, ti si mi potaknuo. Ne, pa super, da, isto bitno je da svi mi nekako koji imamo nekako informacije koje smatramo da su vrijedne za ljude, da se svakako i pomažemo i međusobno guramo, jer stvarno vjerujem da je čovječanstvo na jednom kritičnom raskrižju i da stvarno sad je bitnije nego ikad da se nekako malo neke stvari preokrenu i da ljudi shvate u biti koliko dugo su nažalost bili manipulirani od ranog djetinjstva sa tim nekim krivim informacijama, što svjesno, što nesvjesno, što namjerno, što nenamjerno. Tako, da. Tako da, definitivno put je dug i težak. Ovo je zaista period gdje mnoge maske pad. Mm. Da. On baš tu kaže i knjizi psi, ono, kad idemo putem prihvaćanja, uvijek se postavlja pitanje, dobro, pa šta je iza tih kulisa? I tamo kaže, upravo onaj koji je smatrao da nije lijep, otrče svoju ljepotu svog svijeta. Onaj koji nije pametan, otrče kliko je zaista mudar. Ne? Mm-hmm. Samo trebamo maknuti te kulise i naravno, to je proces. Ja kroz knjigu psi nam to puno lakše. Ja isto radim sa mnogima
s kojima radim, naravno radim da otkriju te svoje kulise, što je, pošto je lakše ih drugi vide. Tu često nas uči ta neka znanost da nema da smisla, baš da život nema nekog smisla. Pored Ray modela je u knjizi Psi opisana ta druga teorija o životu, koja opet govori da smo mi svi međusobno povezani u jednu veću cjelinu, kao što recimo je naš mozak sastavljen iz neurona koji tvore veliku cjelinu. Ne? Jedan neuron ne može znati što mi mislimo, što osjećamo, ali je ključno da ta misao ili osjećaj nastane. Tako i ta teorija o životu tvrdi da sva živa, da postoji inteligencija koja spaja sva živa bića. Ne? I ona i tvori te škole života, kao što je dan danas ova situacija u svijetu, je škola života, i ako je prihvatimo kao školu života, možemo postići veliki napredak. Ako ne prihvatimo, znamo da su bile mnoge civilizacije već na zemlji i da su nestale, tako da možda onda je naša spremna za brisanje. Ne? Da. Reci mi samo za kraj, da li radiš grupne ili radiš samo individualno ovako online te konsultacije? Da, uglavnom individualno radim. Radim, znači, pokušavam pomoći djeci koji ima disleksiju, kad govorimo o djeci. Sa odraslima radim individualne reedukacije ili baš kad neko traži koje je neko poslanstvo, njegovo svoje poslanstvo, to sam nazvao metoda za osobni razvoj. I sada sam razvijan tu tehniku regresija, sam je nazvao, gdje nastojimo baš pomoći svakome da vidi aha, gdje su ti osjećaje, osjeti koje nam ukazuju na neko neprihvaćanje, na neko nezadovoljstvo i kako skomunicirati sa emocijom, instinktom da se to promijeni. Ne? Tu dosta sad učim to što je taj autor što sam prije spomenuo, Richard Schwartz, otkrio. Ja sam i prije došao u susret sa takvom jednom sličnom metodom dok sam se pokušao baviti bioenergijom, to je aspekto regresija se zvala, gdje se radilo jako slično, ali tada kako nisam imao znanja iz Ray modela, nisam baš ušao dublje u to, ali sad sa Ray modelom ima to sad puno veći smisao. Ne? Super. I nekakva završna misao za savjet za slušatelje, gledatelje. Pa dobro, evo ga, pripremaš novi program koji uključuje i moj rad, tako da jedan od savjeta, uključite se u Dalibor program. Svakako bi to bilo, nabavite knjigu Psi, ne trebate kupiti, možete posuditi od nekoga, možete otići u knjižnicu. Fenomenalna knjiga, kad je pročitate 2-3 puta, možda ćete vidjeti, aha, da je dobro da je kupite. Kroz samo promatranje možemo jako puno naučiti uz pomoć kad znamo kako razumi funkcioniraju. A stvarno mislim da je ovo baš, koliko god nam se čini teška situacija, da je to baš najveća, to su situacije gdje je moguć najveći iskorak. I da smo upravo sada, da je to danas tako. Da, potpuno se slažem da ovo je jako lijepa prilika za sve koji razumiju biti šta se događa, tako. Da samo treba... E, za one koje ne razumiju, da shvate. Da. Jer što dublje ide, to polako sve to ispovljava. Razumijet će. Razumijet će. Ja mislim, baš mi je Facebook mi zabranio jednu sliku, stavio sam sliku Hitlera gdje sam dodao stripić, pa zašto u školi... Niste učili o meni, ne? Ja sam vas učio da se povijest, trebalo vas je škola naučiti da se povijest ponavlja, ne? Da. A ne kako se rascijepljuje. Malo opako su ocijenili. Da, boga mi, da. Ali dobro, nema veze, vrijeme će pokazati sve. Da. Super, spremni. Da, odlično. Evo, vjerujem da je ovo bilo zanimljivo, da je bio dobar nekakav intro za sve one koji će i sudjelovati u programu za ostale module. Tako da, evo, ukoliko bude nekakvih kasnije pitanja, komentara, gdje te mogu ljudi dobiti preko... Da, ja sam recimo najbolje možda preko e-maila eric.miletic@gmail.com, uh-huh, ili na Facebooku
ono, erik.miletic ili neka potraže jednog koji sa slikom surfera, naravno, kao što rekao, ja sam emocio. Super. A na tvojim predavanjima sam nekako planirao govoriti baš jedan, dat svakome jedan uvod u Ray model, govoriti o fenomenima zaljubnosti i ljubavi, kako krenuti putem ti, što je sreća, kako doći do sreće, odgoj, primjena Ray modela u odgoju, znači nekako bolje razumijevanje promjena u društvu. Možda bi isto sam razmišljao malo više kazati ovoj teoriji o životu. Znači, da vidim da to nije riječ o nekoj duhovnosti, da to nije riječ o novoj religiji ili sekti. Mnogi tako pomisle da knjiga psi govori o nekoj novoj religiji. Što e, nije da, tako. To je bitno da reći ljudima, da. Nema veze sa religijom. Govori o inteligenciji koja je nastala na zemlji, znači u nekom početku, i koja će nestati kad nestane živa bića na zemlji. Znači, ne govorimo o Bogu, ne? Znači, nastala, ta inteligencija je nastala i nestaće. Ne? Dakle, nije sve moguća, nije vječna, ne? Tako, nije Bog, to je za mene biologija, ne? Puno bolje razumijevanje biologije. Mnogi su rekli da je to neka sekta, pa se ja kažem, nema problema, probajte se uključiti onda u tu sektu. Niko da, se još nije uključio. Ne? Da, često puta tako da ljudi kad nešto ne razumiju, onda odmah nekako stavljaju nekakve kutije, kad bi sve tako i vade lakše, ono, da. Ali mislim, ja kažem, ne govori, knjiga psi ne govori niti protiv, niti za bilo kakvu religiju. Smatra ih da su sve, mislim, imaju svoj smisao, svoju ulogu u razvoju čovečanstva. Ne? Bile su, naravno, te knjige su interpretirane, mijenjanje, jezik se mijenja, sve to, u kakvoj mjeri se izgubi. Svako može procijeniti na svoj način s obzirom kako je situacija u društvu. Ne? Pa vidimo u kakvoj mjeri su te religije nadomese dobro ili loše. Ne? Jasno, da. Da, super. Odlično. Prva liga, hvala ti puno na ovom zanimljivom razgovoru i vidimo se u programu. Svi koji budu sudjelovali dobit će puno više saznanja, informacija i normalno tvoju osobnu podršku za bilo kakva pitanja, što je isto jako, jako vrijedno. I to je to. Hvala ti puno. I hvala tebi. Družimo se uskoro u programu. Uživo. Da. Lijep pozdrav svima. Hvala ti puno. Čujemo se. Hvala tebi. Ćao, bok.